jedan koji živi i vjeruje u mene, ne. Znao je što to znači živjeti dar krštenja, znao je da to znači i umirati i uskrisivati. Umrijeti zajedno s Kristom, pokopati svoje negativnosti, svoje tame, svoju ograničenost, svoju grešnost, odreći se. Umrijeti tome značilo je su uskrsluti, srasti s njime i u toj životnoj milosti naš dragi Ivan je proživio ovu svoju starost od 90 godina. I kako nam kaže ovdje u svom evanđelju evanđelist Luka, da vam budu bokovi uvijek opasani i svjetiljke upaljene. Njegova svjetiljka kao čovjeka i vjernika vjerujem da je uvijek bila upaljena. Nastao je to svjetlo u svom životu sačuvati i štititi ga u životu svoje djece. Dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu tako i na zemlji. Mi koji vjerujemo u život i nadnaravnost, držimo da je trijumf smrti samo prividan. Veo njezine stravičnosti digla je vjera uskrsnuće, vjera koja govori da je jedan život trenutno ugašen, ali da je istoga časa sjeme proklijalo za vječnost. Vjeru koju je prožimala nada i zato ti je bilo relativno lako umrijeti, ali ljubav prema nama, ali ljubav prema našem gospodinu, za kojega si sestri kad ti je rekla da ćeš da ide moliti Isusa, pa te pitala što će mu reći, evo prije dva dana rekao, reci mu da ga puno, puno volim. Dragi Čača, hvala ti što si nas volio i mi tebe volimo, moli za nas kako bismo i mi s tobom također mogli posljednji dan svog života reći Isusu da ga puno, puno volimo. Počivaj u miru.